A sada spektakl. Jebo spektakl. No! Dobrodošli u novu epizodu alternativne medicine u kojoj je od sad pa nadalje u buduće vaš domaćin Ogulin Ćulibrk Oglo. Danas imamo jedan veliki problem. Ovi ovdje džetić i radija treću smjenu, a mora opet. No, međutim on ne može da se probudi. Evo viću. Ustaj, Ado! Ustaj! Neprijatelj prelazi rijeku. Ništa. A ustani! Ustani, Ametinjo! Ništa. Ali za njega će njegov Ogulin Ćulibrk Oglo sad da izvede eksperiment koji prevazilazi oblasti alternativne medicine i zalazi u mnogo dublje oblasti medicine rada. Za ovi eksperiment nam nije potreban limun, tako da ga možemo odmah bačiti. Za ovi eksperiment u cilju medicine rada, a također i vojne medicine, jer se može iskoristiti u svrhe da neko ne zaspe na straži. Za ovi eksperiment nam je potrebne 2 glavice luka koje ubacimo ovdje u ključalu vodu u koju smo već prije toga ubacili feferone i ljutu rakiju. Sad ovdje promiješamo ovo i onu krpu koju smo prvu ubacili iz ove vrele vode izvadimo sa svim ovim ljutim začinima i ovdje aj džabe, a vidi, a stani Ametinjo, jao meni, a šta učim? Tako, on sad neće moći zaspat, od sad pa nadalje i u buduće neće moći spavat. No, da ne bi ostao aki u sljedećoj epizodi, ću ja za njega da izvršim eksperiment, sređivanje kože lica uz pomoć obloga predviđenog u te svrhe. Doviđenja. A gdje pobježi džava? Ametinjo!